Evo, srdačno vas pozdravljam. Kao što znate, tema je najava zastupnika Mira Bulja o osnivanju nekakvih straža, neki zovu seoske straže, neki zovu građanske straže, uglavnom straže koje bi po njemu branile granicu Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Prvo što moram ponoviti, jer ponavljanje je majka znanja, u zapadnoj Hercegovini, jugozapadnoj Bosni, živi mahom hrvatsko stanovništvo. I ono što se neće svidjeti stanovnicima Posušja, Gruda, Ljubuškog, Mostara itd. je ideja postavljanja žice, vojske ili bilo kakvo naoružavanje te granice koja je uvijek bila protočna granica, jer s jedne i s druge strane žive gotovo isključivo Hrvati. I ovo je jako bitno da stanovništvo zapadne Hercegovine i zapadne Bosne čuje koje su namjere gospodina Mira Bulja, odnosno stranke Most. S druge strane, kad govorimo o licemjerju, ovdje se stalno govori o prijetnji terorizma koja je stvarna prijetnja i migracije su stvarna opasnost i golema opasnost za Europsku uniju i za čitav svijet, nelegalne migracije mislim. Međutim, Most niti riječ nije rekao, nek me isprave i neka danas kažu, kad je bio onaj teroristički akt ovdje na Trgu Svetog Marka. Kad je bio pokušaj atentata i kad je teško ranjen jedan hrvatski policajac. Nisu riječ rekli. Izbjegli su to suditi onako kako se trebalo. Nisu jedini koji nisu sudili. Također, kad je bila ona akcija, odnosno kad je onaj čovjek uhvaćen, naoružan na onom, kako se zvalo već, onaj festival slobode na Trgu žrtava fašizma, također nisu to osudili kako bi svaki odgovorni političar to trebao osuditi. S druge strane, jednu potencijalno terorističku prijetnju uvijek naglašavaju, ali ne zbog prijetnje, nego zbog jeftinih političkih bodova i to je ono što je bitno naglasiti. Ej, ajmo sad korak dalje. U gradskom vijeću grada Sinja većinu čini Most i SDP. Jako je bitno za naglasiti, Most i SDP. I sad me zanima, hoće li Peđa Grbin i Mirela Ahmetović također pozvati svoje ljude, mobilizirati, znači SDP-ovce, i sudjelovati sa Mirom Buljem u seoskim gradskim stražama i to može braniti granicu. Dakle, hoće li i oni, pošto mu drže, znači ljestve, pošto mu drže vladajuću većinu u gradskom vijeću grada Sinja, također participirati. Jako bitno. Ili će reći ovoj izmaklom kontroli, nećemo sudjelovati više u ovim igrokazima stranke Most. Ajmo korak dalje. Moram se osvrnuti, ili možda da kažem i ovo prvo. Hrvatsku granicu čuva policija. Bude li problema, čuvat će je hrvatska vojska. Naravno, sudjelovat će i NATO pakt ako bude problema. Ali ako i sve to ne bude išlo, mi smo mirni jer će granicu čuvati Miro Bulj. I na posljedku imamo još jednu najavu, evo ljudi s tereda mi kažu, kako stranka Most, osim što želi praviti paralelni sustav obrane u Republici Hrvatskoj, gdje će očito gospodin Grmoja biti ministar obrane, pošto ima veliko iskustvo u obrani na svom civilnom služenju vojnog roka, pripremaju također i veliki, znači novu veliku reformu i novi paralelni sustav obrazovanja koji se naročito odnosi na nastavu geografije gdje će djecu podučavati da je zemlja ravna ploča. Dakle, ovo je ravno tome. Paralelni sustav i obrane, obrazovanja i sve ostalo. I sad za kraj, ja ipak se moram kratko osvrnuti na jučerašnja događanja, na oštećivanje inventara. Pozivam vas da to zabilježite svojim kamerama, kako izgledaju klupe gospode koja su lupala. I ipak reći tko je lupao, a tko nije lupao. Tko je lupetalo, a tko nije lupetalo. Dakle, DP-ovci mahom nisu lupali, znači Domovinski pokret. Nešto je malo lupno par puta kolega Dretar i to je bilo to. Dakle, nisu lupali ni socijaldemokrati, nije lupala ni Karolina Vidović Krišto, nije lupao niti kolega Vrkljan, jako je bitno naglasiti, a sada ipak da izgovorimo tko je lupao. Dakle, lupao je iz SDP-a dvije osobe, nek me isprave, to je bio Peđa Grbin i Sabina Glasovac. Tek nekoliko puta sramežljivo po poslovniku je lupnuo kolega Bauk da ga kolega Peđa ne bi izvukao za uši. Ali su najviše lupali kolege Mostovci, znači bračni par Raspudić, kolega Petrov, kolega Grmoja
i naravno svi članovi nazočni stranke Most, Mrak Taritaš, gospođa Puljak, gospođa Orešković, Beljak, Katarina Peović, dakle i gospodin Zurovec. Dakle, to su oni koji su lupali i to je ona koalicija koja bi sutra upravljala Hrvatskom. Dakle, Most, Radnička fronta, SDP i zajedno bi vjerojatno na sličan način, kao što su jučer uništavali Ventar, uništavali našu državu Hrvatsku. Evo, hvala vam lijepo i na raspolaganju sam vam za pitanje. Rekao sam, ako nisam, mislim da sam rekao, ali dakle, cijela stranka Možemo, svi nazočni, i gospođa Kekin, i gospođa Benčić, dakle, lupali su po inventaru. Bili ste, dakle, i u sabornici jutros opet, znači, sigurno, kao što je čeka, možemo potvrditi, su nova i nastala sukoba. Da, dakle, ovako, ne radi se o dramatičnim oštećenjima, nije ta klupa razvaljena. Ali ja sam siguran da nitko od nas ne bi volio da na svom kuhinskom stolu, na svom radnom stolu ima slične tragove. Siguran sam. I siguran sam da kolegica Benčić ili Raspudić ili Grma koji su najviše tu lupali, ili kolegica Raspudić, Selak Raspudić, dakle siguran sam da na isti način, znači sa noževima, viljuškama, loncima, poklopcima ne lupaju po svojim kuhinjama. Definitivno. Nisu dramatična oštećenja, ali ili da kažem ovako, da im je došla kuhinja ili radni stol s takvim oštećenjima iz dućana, iz trgovine, vratili bi ga nazad, tražili bi novi. S jedne strane imali smo lupanje, s druge strane pljeskanje. Zašto ste vi čemu pljeskali učinjeni? Dakle, uopće ne želim da se te dvije stvari stavljaju u istoznačnicu. Jer imali smo sat vremena silovanja demokracije, nešto što je neviđeno, nešto što je besprizorno, nešto što nikad nije viđeno bilo. I s druge strane imali ste jedan kratki, nekoliko minutni pljesak u isto vrijeme dok su kolege i dalje lupale, što ništa nije našlo do proceduri. Čemu smo pljeskali? Pljeskali smo pobjedi na sljedećim izborima koja je nakon jučerašnjeg dana itekako očita. Dakle, nakon ovog dana oporba je skroz bezglavljena, a mogli ste vidjeti na izrazima lica kolege Grmoje, kolegice Raspudić, kako su oni jučer izgledali, kako su oni komunicirali. Dakle, oni su jučer shvatili da su, što bi rekli, oni neću citirati, dakle, oni su bili skroz, znači, obezglavljeni jer su shvatili da su pogriješili politički. Kažete, pljeskali ste pobjedi na izborima, znači da se smatrate dijelom većine i u buduće vidite se na istoj. Da, ja sam siguran da će vladajuća većina u ovom ili sličnom sastavu i dalje upravljati Hrvatskom i u sljedećem periodu, sljedećem mandatu. Kako gledate jučer njegovu? Ma gledajte, i Pavliček je lupao jučer zajedno sa Sandrom Benčić i zajedno s Katom Peović. I Sačić je lupao zajedno sa Peović i Katom. I, znači, to je jako bitno naglasiti da ljudi znaju tko je sve lupao. I nakon toga šta on više može reći? On, da mu se neko ispriča. A to što su oni htjeli razvlačiti proceduru, znači da traže 14 puta, ako se ne varam, toliko ih ima, ili 13 puta, po 10 minuta stanke i 2 minute nešto govoriti, to je u redu. Dakle, što vi kažete? Ja mislim da je predsjedavajući uvijek ima pravo u nekim situacijama koje su sporne odlučiti. I zato je postoji predsjedavajući. Znači, ne, da je bila sporna situacija jučer? Pa bilo je, jučer su, dakle, ako želite sad mene čuti da vam kažem da je gospodin Radnje pogriješio, neću vam to reći, jer smatram da nije pogriješio. Ali situacija nije bila običajna i nije bila neka situacija koja se učestalo događa u Hrvatskom saboru i u tom trenutku predsjedavajući procijeni što napraviti. On je procijenio, a onda je oporba radila što je radila. Samo mene zanima gdje je kraj? Što nakon ovoga? Što još oporba nakon ovoga može napraviti? Najavljuju oružane straže, lupaju tu, ne znam, čupali su već govornice, okupirali su govornicu, jer je to politika? Jer je politika raspravljanje argumentima, biti konstruktivan? Dakle, evo možda pitam se gdje je nestalo antikorupcijsko vijeće? Gdje je nestalo? Grmo je, alo? Što se pokaže da je gospodin Najner bio u krivu, da je donio pogrešnu odluku?
hipotetski da je bilo koji predsjedavajući, bila to kolegica Glasovac ili gospodin Furio Radin ili bilo ko u nekom trenutku pogriješi, ok, dogodi se i greška predsjedavajućeg. I ja sam svojevremeno imao situacije koje su bile sporne. Pa sam se žalio Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, pa čak sam i nakon tih pravorijeka bio nezadovoljan. Međutim, nisam čupao govornicu nikada, niti ću. Niti sam sat vremena remetio rad Sabora, niti su me ikada iznosili Sabora kao što su Grmoju i slične. Dakle, ali rekao sam, znači, situacije sporne se događaju i to je tako. To znači, vi postoji mogućnost, dakle, vi dajete nekakvu opciju da je možda gospodin Reiner pogriješio, što ako... Ne, nisam vam to rekao. Ja sam rekao na početku da mislim da Reiner nije pogriješio. Rekao sam da Reiner nije pogriješio i da, da predsjedavajući ima pravo, znači, kada je nešto, znači, nije uobičajeno, donijeti odluku za te službenice. Ali ti pokažu da je pogriješio, što onda? Ma, ljudi moji, ova utakmica je završila. Znači, utakmica je završila. Točka. Oporba je poražena. Još ispada smiješna. Dakle, nema vara ovdje, kao što ima u nogometu. Neka ne gledaju var. Neka treniraju napor, neka rade sklekove. Neka trče, neka vježbaju. Znači, utakmicu su izgubili, bili su smiješni, i danas su pokunjeni. I nek budu. I bit će pokunjeni i sljedeće 4 godine. VAR se nakon posljednje žvižduka ne gleda. Hvala lijepo.